sada je Indija Čukarički 1:2. Voždovac, Metalac 1:1. Preokretno. Prva zamjena igrača u ekipi Teleoptika. Igra je napustio igru sa brojem 10 Matija Đurić. U igri je igrač sa brojem 8. Karton za igrača Novog Sada sa brojem 17 Aleksandra Simića. I treća zamjena u ekipi Novog Sada. Igru nastup na... Novi Sad! Novi Sad! Novi Sad! Novi Sad! Srbija! Srbija!